Općinsko vijeće Velika Kladuša ni danas se nije donijelo konkretne zaključke o migrantskoj krizi. Naime, sjednica je prekinuta jer dnevni red nije dobio potrebnu većinu. Za dnevni red su glasali vijećnici iz opozicionih stranaka, dok su vijećnici iz laburističke stranke bili suzdržani. Podsjećamo, i prije mjesec dana ova sjednica je trebala biti održana, tada nije bilo kvoruma jer se nisu na sjednicu pojavili vijećnici iz opozicionih stranaka. U nastavku izjava predstavnika opozicionih stranaka u općinskom vijeću Velika Kladuša. Ono što mi smatramo, tražimo i insistiramo na tome da sve aktivnosti kad je u pitanju migrantska kriza na području općine Velika Kladuša bude vođena kroz institucije sistema, dakle da u tome učestvuju općinsko vijeće i načelnik općine koji danas nije našao za shodno da se pojavi ovdje koliko ga zanima zapravo ta tema. I ono što mi želimo da se uspostavi suradnja sa ostalim institucijama u Bosni i Hercegovini i drugim organizacijama koje se bave migrantskom krizom u Bosni i Hercegovini. Zbog čega su vijećnici iz laburističke stranke danas bili suzdržani i pored naših pokušaja nismo uspjeli saznati. Prva tematska sjednica općinskog vijeća Velika Kladuša o migrantskoj krizi održana je na ljeto 2018. godine. Tada su vijećnici donijeli zaključak da ne žele migrante u Velikoj Kladuši. Sličan zaključak je donesen i na gradskom vijeću grada Bihaća. Zapravo oni traže da se migranti iz Bire isele na neka nenaseljena na područja. I dok bihećke, kladuške, ali i kantonalne vlasti pokušavaju, ako ništa, barem ublažiti migrantsku krizu na području ovog kantona, migranata iz dana u dan je sve više. I sinoć je MUP Unsko-sanskog kantona, baš kao što radi svaku noć, dočekao talgo voz na ulazu u Unsko-sanski kanton, u kojem je bilo više od 100 migranata i onemogućio im ulazak na područje Unsko-sanskog kantona. Za kraj ovog javljanja kažemo i to da je za sutra najavljena nova sjednica operativne grupe za upravljanje migrantskom krizom na području Unsko-sanskog kantona. Za ovo javljanje iz Velike Kladuše toliko. Studio.